Puk, pozdrav iz Bjelovarta. Sredina je veljače i evo, krećemo u prve sjetve na otvorenom. Ja sam u Međimurju, znači ovaj kontinentalni dio Hrvatske i sada je idealno vrijeme samo za sjetvo određenih kultura koje vole ovo hladnije doba u godini, a takvih je malo. U ovo doba godine sijem bob. Bob čak i voli da je posađen i u hladnije vrijeme i kasnije onda otporniji na uši. U kontinentalnom dijelu se sije sada, znači početkom ili sredinom veljače kada tlo nije smrznuto i naravno kad nije prikriveno snijegom, a blago vama koji ste u južnim dijelovima Hrvatske, vjerujem da kod vas već bob cvate jer ga sijete na jesen. Ali eto, kod nas bude sve stiglo, mi malo kaskamo za vama, ali budemo i mi nadoknadili na kontinentu, bob će uskoro i niknuti i izrasti. Osim boba u veljači sadim lučice luka, proljetni češnjak, a ono što ću sad napraviti je posijati i nekoliko gredica graška. U kontinentu, na južno znam da mnogi sijete grašak već na jesen, ali znači na kontinentu isto tako neki znaju posijati grašak na jesen. Meni u mojoj zemlji nekako je iskustvo pokazalo da je ipak bolje kada ga sijem na proljeće. I to onda najranije sorte sijem sad sredinom veljače, ali ću još onda ostale sorte tamo sve do travnja sijati jednu za drugom, tako da ću imati jednu dužu berbu graška. A evo idemo sad u sjetvu boba. Vidite kraj mene, to je velika košara i stvarno imam puno različitih sorti boba. Možda nisu toliko sve različite koliko ih ja tu imam po različitim mjestima od kud sam dobila i onda ih tako održavam i tako ih znači obnavljam. Pa ću evo sad posijati jednu gredicu sa jednom starinskom sortom boba koju sam dobila na jednoj razmjeni sjemenja i to od ljudi iz okolice Šibenika. Bob se sije po dva zrna u kući. Ovdje imam već spremnu gredicu, pomulčiranu, pripremila sam je na jesen. Sve što trebam znači je razmaknuti malč i posijati bob. Iza vidite da dio vrta još uvijek ima mnoštvo suhih stabljika i to nije neuredno, to je bilo za hranu pticama tijekom zime, za sklonište, znači pticama i brojnim korisnim kukcima. I to ću uskoro sad krenuti potrgati i posložiti po stazama. A eto, dio vrta je tu spreman i idemo sad sijati bob. Evo ovdje je spremna gredica. Možda ne vidite, ja znam gdje su staze. Evo pomalčirano je, tu je staza. I tu na metar i nešto je druga staza i eto, ovo je jedna gredica koja je pomalčirana. Ima nešto i biljaka od prošle godine, ostala je mlječika, ima tu i nešto kelja toskanskog, ali ja ću tu između sve posvud znači napraviti si mjesto i posijati bob. Sve što radim, krećem, evo idem od ove strane prema svim, znači između razmaknem malč, vidite da ga ima puno, napravim ovako rupu ovdje i pripremim. Evo, nekako mi tako paše da budu tri grmića u redu. Pa evo ovdje. Tu. Ovdje. Evo, moram ja biti glasnija od susjeda koje čujete u pozadini. Sad. Tu i tam vidite da ima i biljaka ispod. Naravno, dok malčirate ne možete očekivati da će biti sve potpuno čisto, ali to onda maknete. Evo, recimo sad sam napravila, eto, još ću nastaviti i s jedne i s druge strane. I kako sam rekla, znači bob se sije po dva zrna u jamicu. Ako imam još neko sitno, stavim dodatno. Dva, dva, dva. I smijem se zvukovima koje čujete u pozadini. Eto. I na žalost jednostavno je nemoguće snimiti video bez da ne smeta vjetar, mačke, susjedi, automobili, motorke. Ali evo, trudimo se koliko možemo. I znači vraćam zemlju na mjesto. I to je to. Ovo ću ostaviti razmaknuto. Tako da biljke mogu, ne budem sad vratila da bude previše malče, onda se biljke, mislim onda biljke niti neće moći dobro niknuti. I to je to. Evo, znači uzmite si sad vremena, možete vi veljača, tijekom veljače i ožujka bez problema posijati bob. I eto,
on će uskoro krenuti rasti, a nadamo se i skorim plodovima. Pozdrav iz Biovrta!